Službena primopredaja ključeva novog vozila koje će povećati spremnost novomarovskih vatrogasaca održana je u dvorištu protupožarnog centra u Novom Marofu, u kojem je i predstavljena nova autocisterna koja po opremljenosti može biti, kako je naglašeno, i navalno vozilo za dvd novi marof za vatrogasnu zajednicu grada novog marofa je ovo izuzetno potrebno vozilo i izuzetno, izuzetno smo danas veseli odnosno mogli bi reći i mi kao vatrogasci smo sretni da nam je grad novi marof izašao u susret i da nam je kupio ovako novo vatrogasno vozilo ovo novo vatrogasno vozilo neće samo služiti dvdu novog marofa služit će i svim okolnim mjestima odnosno za sve građane i gra, u, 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 grada novog marofa a i šire ako će to zatražiti tražiti županijski vatrogasni zapovednik. Novomarovski gradonačelnik Siniša Jenkač naglasio je kako više od 50 godina još od bivše općine Novi Marov, lokalna samouprava nije imala ovakvu investiciju, da je izvornim stresima kupljeno novo vozilo. Njima je to vozilo i tekako bilo potrebno, ono ima 5000 litara, vode spremno za gašenje, ful opremljeno, znači oko 160 metara mogu u krug gasiti, mogu gasiti znači one najzahtjevnije požare koji, koji se ovoga, mogu pojaviti na našem području i uz javno vatrogasnu postrojbu na ovom kraju sigurno su najoperativniji, najoprat, najoperativnija vatrogasna postrojba koju evo, ovako dobrovoljno vatrogasno društvo može dati. Jenkač je dodao da grad Novi Marov godišnje izdvaja oko 800 tisuća kuna za vatrogasnu zajednicu i vatrogasna društva. To... Ovakva investicija sigurno je potvrda i dobre suradnje između lokalne samouprave i naših vatrogasaca, ali i nekako zalog za buduću suradnju i buduće i za navljanje opreme, a i za kvalitetne vatrogasce na području Novog Marova.